Znate da život nije pošten, ali ponekad se okolnosti čine toliko nepravednim da ih je teško otpustiti. Na primjer, možda osjećate nepravdu, imate dobre razloge za to. Na primjer, možete se suočiti sa osobnom izdajom, traumatičnim djetinjstvom ili fizičkim napadom. Ako imate, osjećate hroničnu bolu, možda ste bijesni ili osjećate nepravdu u vezi sa nesrećom koja je uzrokovala ozljede i početak stalne boli. Ljudi, na primjer, znaju osjećati ljutnju spram vlastitog tijela i ograničenja, znači fizičkih ograničenja koje isprečavaju da žive život onako kako oni žele. Ono što morate znati je da uporni bijes i osjećaj nepravde, znači koji su usmjereni prema nekoj osobi ili prema nekim okolnostima ili prema vama samima, imaju visoku cijenu. Znači, oduzimaju vam sreću sadašnjeg trenutka i imaju negativan učinak na vaše zdravlje. Ono što trebate shvatiti da je ono što se dogodilo u prošlosti ostalo u prošlosti. Znači, na to se ne može uticati. Ono što možete promijeniti je sadašnji trenutak, odnosno sadašnje iskustvo. E sad slijedi 9 savjeta kako spriječiti da vas ljutnja i nepravda povrijede, a do tada naravno ne zaboravite se pretplatiti kako ne biste propustili videa koje vam mogu promijeniti kvalitetu života. Ostanite sa mnom. Imajte suosjećanja prema sebi. Shvatite da dajete sve od sebe u teškoj situaciji. Što se više fokusirate na suosjećanje, to je manje mjesta za ljutnju. Odlučite da se ne isplati. Kada se uhvatite kako razmišljate o nepravdi nepravde, podsjetite se da ako ostanete usredotočeni na nepravdu i ljutnju, nesvjesno sami sebi činite nepravdu. Možete priznati štetu iz prošlosti i spriječiti da ta šteta zadrži moć nad vama i kontaminira vaše sadašnje iskustvo. Podsjetite se da je sticanje kontrole nad svojim trenutnim iskustvom najbolji način da se izdignete iznad svih negativnih ljudi i okolnosti iz prošlosti. Na taj način ćete sjesti na vozačevo sjedište, a prošlost ćete staviti na stražnje. Ljutnja i osjećaj nepravde rađaju fizičku bol. Među osobama s hroničnom boli, osjećaj nepravde i ljutnje povezani su s lošijim medicinskim ishodima i većom boli. Postoji mnogo različitih razloga zbog čega te emocije negativno utiču na zdravlje. Ljutnja uzrokuje povećanu napetost u tijelu, a to zauzvrat povećava bol. Ljutnja je povezana s povećanom upalom u tijelu, što može pogoršati bol i cjelokupno zdravlje. Osjećaj ljutnje i nepravde mogu vas držati usredotočenima na ono što nije u redu i ko je kriv. Podsjetite se da fokusiranje na to daje više energije. Odaberite osnaživanje odvajanjem činjenica o situaciji od svojih emocija. Sanja je nepravedno izgubila posao. Gajila je velike osjećaje nepravde i ljutnje na okolnosti i ključne igrače koji su bili uključeni. Shvatila je da njezin bijes onečišćuje njezinu sposobnost da uživa u životu, pa je radila na oslobađanju svog bijesa. Iako je Sanji jasno da ono što se dogodilo nije pošteno, ona više ne nosi osjećaj nepravde ili uporni osjećaj da joj je učinjena nepravda ili žrtva. To ju je oslobodilo da se usredotoči na ono što je pred njom i kako može učiniti svoj život boljim danas. Tražite modalitete liječenja koji topi ljutnju i osjećaj nepravde. Učinkoviti modaliteti uključuju svakako gestalt terapiju, kognitivno-behavioralnu terapiju, terapiju prihvaćanja i predanosti, smanjenje stresa temeljeno na svjesnosti, meditaciju ljubaznosti i meditaciju suosjećanja. Reakcija opuštanja je protuotrov za ljutnju.
Reakcija opuštanja može se učinkovito suprotstaviti fizičkom i emocionalnom zatezanju koji se događa kada osjećamo ljutnju ili nepravdu. Imajte plan za smanjenje unutarnje napetosti i emocije će se neutralizirati. Za jaku dozu opuštanja koje je prenosivo i jednostavno, preuzmite 20-minutnu audiodatoteku za vođeno opuštanje na svoj mobitel i redovno je koristite. Pozitivne slike mogu vam pomoći da se odvojite od spirale negativnih misli. Prekidanje kruga nepravde zahtjeva promjenu fokusa kada promatrate misaoni obrazac na djelu. Vizualizirajte sebe u prirodi ili sa nekim koga volite kako biste prekinuli misaoni obrazac i neutralizirali svaki negativni emocionalni naboj. Imajte strpljenja sami sa sobom. Možda će trebati vremena da se emocije smanje. Potaknite se da omekšate u svakom trenutku. Neki će dani biti lakši od drugih. Imajte suosjećanje prema sebi dok prolazite kroz proces. Nemojte ostati zaglavljeni. Ako osjećate da stagnirate, ograničite svoj fokus na suzbijanje fizičke i emocionalne napetosti tehnikama opuštanja svaki put kad se pojavi. S vremenom ćete akumulirati veću opuštenost u svom umu i tijelu, a to će vam postaviti temelje za istraživanje dubljeg rada na emocionalnom oslobađanju. Rad sa stručnim licem može vam pomoći da prevladate sve prepreke i pokrenete svoju slobodu od ljutnje i nepravde. Vidimo se u sljedećem videu.